Ja sam nekoliko knjiga. Mi smo imali, mi smo razgovorili zajedno i mi smo šalje email. A nisam čitao sve knjiga. Ja mislim to je vrlo dobra knjiga, zato što ona je dobila pomoć iz ljudi kao Čedo Mirantić, koji zna naša istorija vrlo dobro i on zna također porodice iz Karađorđevića. Ali Kristina je došla ovdje u naša zemlja za otvoreno mišljenje i ona je razgovarala za mnogo ljudi ovdje. To je bilo vrlo dobro. Ja mislim ova knjiga je važna knjiga zato što ona je član porodice Karađorđević i ona on zna naša istorija. On je živio mnogo godina u stranstvu i prva posjeta je bio samo prošle godine, ali ja znam da on saznao mnogo šta je situacija naša zemlja i naša istorija.